ravnici gdje se kruh od zemlje rađa, gdje je Posavina tiha, široka i snažna. Stajala je tramošnica stara, hrvatska i katolička od prvoga dana. Prije careva granica i vlasti, prije država što nestaju u tami. Tu je dom bio zakon i zavjet, a molitva čuvala prag i svijet. Kad je došlo osmansko vrijeme teško, kad je sablja krojila sudbinu selo, kad su zvona morala utihnuti u strahu, vjera se šaptala u kući i prahu. Tad je i fra Lovro Milanović putem prolazio, sakrament nosio, riječ nije krio. Za vjeru je pao bez glasa i krika, a u donjoj tramošnici ostalo kao slika. Porezi su lomili ognjišta stara, kršćansko ime čuvalo se bez dara. Djeca su znak križa učila u mraku, a majke su molile bez glasa i znaku. Mnogi su pali, mnogi odvedeni, mnogi su preko ravnice protjerani, ali ime i rodni su nestali, jer tramošnjani su znali zašto su ostali. Jedno selo, ali dvije strane, gornja i donja, iste rane. Bladijala, ali ista krv, ista vjera, isti put. Došla su potom nova carstva i države, a poslije ratova i Jugoslavije brave. U ime bratstva i lažne slobode utišavane su riječi vjera i rode. Zemlja se dijelila, ali duša ne. Rad se slavio, ali Boga se ne smije. U tišini domova, iza zatvorenih vrata, molitva je čuvala ime posavskih Hrvata. U maticama su ostala imena čista, i kad je povijest htjela da nestanu s lista, jer selo pamti kad se ne smije, a istina traje i kad se krije. U šokačkom ruhu, uz kolo i pjesmu, uz tamburu, njivu i blagdansku česmu, živjela je riječ, običaj i pamćenje, krštenje, svadba i tiho strpljenje. Kad su došla i nova vremena rana, i ratovi drugi, nova stradanja, stara je bol već bila znana, jer tramošnica je opstajala i
slamana. Danas još stoje tihe i male dvije crkve gdje su suze stale. Ne zvone kao nekada prije, ali pamte stoljeća, patnju i vrijeme. Jer dok se pamti kako se živjelo tada, pod tuđom vlašću, bez prava i glasa, Tramošnica nije ime bez traga, nego zavjet Posavine, vjere i naroda. I dok god netko zapali svijeću u tmini, u gornjoj ili donjoj, u tišini, znaće se jasno, bez potrebe za riječju, Tramošnica živi po pamćenju, patnji i svijeću.